Dobrodošli nazad u studio Uživo. Naša iduća tema je rusko-ukrajinska kriza. Sve prati i analizira naša Ana Mlinarić. Ana, imaš i sugovornika na ovu temu, ali prije toga kakva je točno danas situacija u Ukrajini? Jesmo li korak bliže eventualnom doista ratnom sukobu u Ukrajini kada je riječ o rusko-ukrajinskoj krizi? Mnogi smatraju ako će se to i dogoditi, sasvim sigurno ne danas, obzirom da danas u Kijevu i Moskvi boravi njemački kancelar Olaf Scholz. Kakva je konkretno situacija u Ukrajini, idemo odmah provjeriti u samom Kijevu. S nama je vojni analitičar Mihajlo Samus. Good morning, hi, hello, thank you for Dobro being jutro, with us. Hvala vam na gostovanju u našem programu. Tell me, it's 11:45 sada now 11:45 in Kijev, so what is the atmosphere like kakva je this morning? Atmosfera jutros, more concerned than jesu li građani zabrinuti nego prije tjedan dana kada smo znali za ove nove američke obavještajne informacije? Yeah, of course, a lot of information pressure on Ukrainians now, and it's very da je puno ovog pritiska na Ukrajini, puno informacija, teško ostati miran, no ponavljam da zapravo imamo rat 80 godina. 8 godina zapravo ovo za Ukrajinu nije ništa novo, možda je nešto novo, iznenađujuće za Amerikance i Europljane, ali kada slušamo da bi moglo doći do rata, to nije za Ukrajince iznenađenje. I dakle, zato i ne vlada panika, nema nikakvog histeričnog raspoloženja. Da, upravo sam vas to htjela pitati. Imamo američka dramatična upozorenja, Zelenski koji kaže da panika samo pomaže Putinu, i Putin koji govori da ne želi napasti Ukrajinu. Komu Ukrajinci vjeruju, ako uopće ikome mogu vjerovati u ovoj situaciji? Pravo stanje stvari, prava situacija je prilično jednostavna. 2014. Imali smo oduvijek tih 100.000 vojnika, ruskih vojnika okolo Ukrajine, i svakog trenutka tijekom tih 8 godina imali smo opasnost od napada ruskih vojnika koji bi nas svake sekunde mogli napasti. Dakle, kada govorimo o Amerikancima i poziciji Putina i Zelenskija, mogu reći da je stvarnost zapravo apsolutno jednostavna. Ako Rusi nisu spremni napasti Ukrajinu, ako to tvrde, trebali bi promijeniti ovu vojnu infrastrukturu. Evo, tek prije nekoliko dana doveli su i velik broj trupa u Bjelorusiju sa naoružanjem. Dakle, koncentriraju se i na Crnom moru. Najsnažnija skupina brodova, mislim da ni tijekom sovjetskog razdoblja nismo imali toliko sovjetskih brodova na Crnom moru. Dakle, ako Putin govori da je sve u redu, neka povuče svoju vojsku sa ukrajinske granice. Mislim da bi ovo moglo dovesti do različitih posljedica, ovaj informacijski pritisak, ali vidjet ćemo što će se dogoditi sljedećih tjedana i mjeseci. I nemoguće je biti toliko koncentriran uz ove sve različite izvore iz različitih informacija. Da li Putin zapravo želi napasti Ukrajinu? Da li bi mu se to isplatilo i koliko dugo? Siguran sam da zapravo želi napasti Ukrajinu, želi uništiti ukrajinsku državu. On kaže da su Ukrajinci i Rusi ista nacija. Dakle, on želi okupirati Ukrajinu kako bi uništio mogućnost da neovisnosti i suverenitet. No, što je sada njegova motivacija? U ovoj konkretnoj situaciji ukrajinska vojska je prilično snažna i nije mu lako napasti Ukrajinu. Mislim da je najvažnije za Putina održati stabilnost vlastitog režima. Ako sada napadne,
Rusi će pretrpjeti nekih 1000 žrtava. Hoće li to biti pozitivan znak za Putinov režim? Neće biti. Dakle, mislim da će Putin pokušati napasti hibridnim metodama, primjerice blokadom ukrajinskih luka na Crnom moru, kako bi oslabio ukrajinsku ekonomiju. Radije to nego da zapravo izvršava direktne raketne napade, jer bi to naštetilo njegovom vlastitom režimu. Dakle, mislim da će se raditi o hibridnim napadima. Dakle, što mislite, koliko bi se ova situacija mogla nastaviti? Mislim da će Putin pokušati davati odgovore Zapadu u pogledu NATO-a i slično, davati neka jamstva, no mislim da zapravo Putin uglavnom očekuje obećanja o stabilnosti njegovog vlastitog režima. Mislim da imamo barem tjedan dana do 20. veljače, dakle situacija će ostati nepromijenjena, ali nadam se da će sljedeći razvoj događaja biti puno pozitivniji. Ako vojsku ostavimo po strani, mislite li da je država spremna za najgori mogući scenarij? Ima li dovoljno skloništa? Je li zdravstveni sustav spreman? I kakve su točno upute dane građanima ako dođe do napada? Grad Kijev je već objavio na svojim mrežnim stranicama konkretne upute građanima što moraju činiti, gdje su skloništa i slično. No, mislim da neće biti situacija kao u Drugom svjetskom ratu, da će biti 1000 bombi koji će pasti na ukrajinske gradove. Biće to jedan kompleksni, složeni napad sa stotinama raketa. Ali problem za Rusiju je to što Ukrajina ima prilično snažnu zračnu obranu. Protekli mjesec dana dobili smo veliku pomoć SAD-a, Poljske i drugih zemalja. Dakle, to dobili smo pomoć u smislu protuzračne obrane, antitenkovskih mina i sl. I mislim da je za građane najvažnije ostati smiren i ne prepustiti se panici. Jer mislim da je glavni uvjet, odnosno glavna namjera Putina pri napadu, unutarnja destabilizacija Ukrajine. I to je zapravo njegov cilj u pogledu hibridnog ratovanja. Mislim da će biti Putinu vrlo teško razmišljati uopće o vojnoj operaciji, jer će to biti velika katastrofa i za Rusiju. Recite nam više o ukrajinskoj vojsci. Gotovo da nije bila razvijena do 2014. a 2014. i 2015. su pretrpjeli velike gubitke u regiji Donbasa, na odnosu se stvari promijenile. Jesu li oružane snage spremne i koje su im slabe točke? Imate potpuno pravo, prije 2014. ukrajinska država nije marila za oružane snage, imali smo jedan neutralan status i ukrajinski političari nisu marili za politiku. No, 2014. situacija se dramatično promijenila zbog ruske agresije. Mislim da imamo jednu od najsnažnijih vojski zbog borbenog iskustva. Imamo velik broj regularnih snaga uz oko 400.000 onih koji imaju borbeno iskustvo iz Donbasa. Dakle, imamo 200.000 regularnih vojnika u aktivnoj službi i 400.000 rezervista koji nakon nekoliko sati mogu biti povučeni u jedinice. Dakle, imamo 600.000 vojnika, prilično jaku zračnu obranu, imamo velik broj raketa, protutenkovskih raketa, dakle, primjerice
Amerika nam je pomogla sa onim raketama Javelin i drugim sofisticiranim sustavima. Imamo snažnu kopnenu vojsku, imamo zračne snage, no slabost nam je mornarica i zato je Rusija prilično aktivna na Crnom moru, pokušavaju blokirati ukrajinske luke, jer od 2014. izgubili smo puno vremena na raspravama o tome kakva nam je mornarica potrebna. Od 2020. imamo tri programa u vezi sa brodovima, sa Turskom, sa Ujedinjenim Kraljevstvom i SAD-u, no još nemamo rezultat nikakvih tih programa, tek će ga biti sljedeće godine. Već imamo ukrajinske rakete, no nemamo brodove i to bi Rusija mogla iskoristiti kako bi dovela do hibridnih napada na Ukrajinu. Dakle, blokirali će ukrajinske luke. Ukrajinske luke odgovorne su za 60%, odnosno na njih otpada 60% ukrajinskog izvoza. Dakle, to bi bio snažan udar na ukrajinsko gospodarstvo ako dođe do blokade. Mislite li da je najvjerojatnije da će to biti ruska meta? Da, tako je. Ruska je već zatvorila golemo područje na Crnom moru, dakle, gotovo pola Crnog mora je zatvorila zbog takozvanih vojnih vježbi. Oni koriste to svoje pravo, no obično zemlje zatvaraju mala područja za vojne vježbe, a Rusija je zatvorila polovicu Crnog mora. I ono što je najvažnije, zatvorili su sve komercijalne veze između ukrajinskih luka i Bospora i Dardanelija. Dakle, to je važno za trgovinu. Dakle, ovo je veliki izazov za Ukrajinu. Kako osigurati komercijalne ove morske puteve i Ukrajinci sada pokušavaju naći put, naći rješenje da izađu iz tog područja, jer je to veliki, veliki izazov. No, mislim da će Ukrajina naći rješenje, naći put, jer zajedno s našim partnerima izvršit ćemo pritisak na Rusiju i zahtijevati da Rusija otvori ovo područje kako bi nam pružila slobodu kretanja u međunarodne vode. Možete li nam objasniti je li Ukrajina podijeljena zemlja? Osobito ako pogledamo teritorij istočno od Dnjepra, govorilo se da u nekim područjima je 50-50% za Rusiju ili za ukrajinsko jedinstvo. Da li se to promijenilo ovih posljednjih 8 godina? Da, izbori su to pokazali. Imamo proruske stranke u Ukrajini i dalje. Oni imaju 10-12% podrške. Dakle, to je rezultat okupacije Donbasa i Krima. Mislim da je 10-12% zapravo pravi broj onih koji podupiru Uniju sa Rusijom. No, nakon ovog perioda, ove trenutačne situacije, kada Rusija otvoreno pokazuje kakav je prijatelj, mislim da će taj postotak biti manji od 10%, možda čak samo 5% onih koji su proruski nastrojeni, jer nemoguće je biti proruski nastrojen kada svakoga dana svjedočite prizorima tenkova, helikopterima, zrakoplovima koji prelaze našu granicu i koji govore da će nas ubiti. Dakle, vrlo je teško biti proruski nastrojen, iako možda mnogi imaju nostalgiju za sovjetskim vremenima, kada smo svi živjeli u istoj zemlji, kada smo svi bili prijatelji i braća. No, puno se toga promijenilo u 30 godina. I problem je sa Putinovim režimom. Ukrajinci i Rusi zapravo nisu neprijatelji. Mi smo vrlo bliski bili kroz povijest, kad smo se borili jedni protiv drugih, kad smo živjeli u istoj zemlji. No, to nije razlog za rat. No, za Putinov režim normalno je ratovati sa svim susjednim zemljama poput Ukrajine, Gruzije, Moldove, kako bi se stvorio kaos. I taj kaos zatim koristi kako bi se
ova postsovjetska karijera držala pod kontrolom. I za kraj da zaključimo, što vi osobno očekujete da će se dogoditi u idućih nekoliko dana, recimo do nedjelje? Mislim i nadam se da pritom ne griješim, da će Rusija koristiti hibridne metode na Crnom moru, u informacijskom prostoru, u diplomaciji i zapravo želi pokazati spremnost vojnih snaga kako bi izvršila maksimalan pritisak na Ukrajinu. Možda da izazove neke promjene u ukrajinskim pozicijama u pogledu regije Donbasa, no nadam se da će Ukrajina ostati snažna jer nemoguće je promijeniti ukrajinske pozicije. Ukrajinci su spremni suočiti se s Putinom i pogledati mu u oči. Hvala vam najljepše na gostovanju u našem programu i čujete se i sretno sa svime. Hvala. Evo, čuli smo vojnog analitičara, bili smo izravno u Kijevu, razgovarali smo o trenutnoj situaciji. Danas i Kijev i Moskvu će posjetiti njemački kancelar Olaf Scholz. Puno se tijekom vikenda pričali i o obustavljanju zračnog prometa iznad Ukrajine. Koliko vidim po društvenim mrežama, za sada samo nizozemska kompanija KML obustavila je svoje letove. Vidjet ćemo kako će se danas situacija razvijati. Dana, hvala tebi i tom gostu. Zanimljiv razgovor, posebno činjenica što vojni analitičar kaže da smatra da će Rusija na hibridni način napasti Ukrajinu, nedoslovno da će pokušati oslabiti ukrajinsku ekonomiju. U svakom slučaju, bit će zanimljivo i dalje pratiti rusko-ukrajinsku krizu. Bila je ovo Ana Mlinarić.